dan posjetiocima naših web školskih stranica i nastavljamo s intervjuom mjeseca. Ja sam Teo Jeftimov i danas imam čast razgovarati s novim ravnateljem škole, gospodinom Marijanom Vinkovićem. Dobrodošli. Dobar dan. Na početku vam zanima, možete nam reći nešto o sebi? Ko je Marijan Vinković, novi ravnatelj osnovne škole Grgura Kalopčan Kurđevac? Pa ovako, ukratko, nastavnik tehničke kulture, odnosno nastavnik tehničkog obrazovanja. Predavao sam tehničku kulturu i informatiku, autor udžbenika za tehničku kulturu, urednik također udžbenika i drugih edukativnih izdanja za tehničku kulturu. Još bih napomenuo to da od 2005. godine, znači nisam u školi u kojoj sam radio do 2005. to je naša Đurđevačka škola. Ono što bih htio reći, a to je da u vrijeme natječaja, znači nisam bio stalno zaposlen u školi, što nije uvjet samog natječaja, tako da što se tiče svih ovih detalja, znači što sam spomenuo, što sam radio i tko sam, živim u Đurđevcu, a što se tiče samog natječaja, znači nije bilo bitno da osoba, niti je to uvjet, da osoba je trenutno zaposlena u školi. Dovoljno je, znači, ispunjavati drugi uvjet, a to je određeni broj godina radnog iskustva, zatim položen stručni ispit i ostali uvjeti koji su propisani natječajem. Da bi bio izabran, bilo je potrebno izbor i imenovanje školskog odbora, čije sam povjerenje dobio i na tom povjerenju im ja zahvaljujem i nadam se da ću opravdati u svojem mandatu izbor i imenovanje ravnatelja. Do prije nekoliko godina, znači, radili ste kao učitelj tehničke kulture i informatike na školi. Koliko ste godina radili i je li vam ostalo nešto u sjećanju od tog iskustva? Pa ovako, radio sam od 1994. godine, znači u osnovnoj školi Grgura Karlovčana Đurđevac. Predavao sam, kao što sam već rekao, tehničku kulturu i informatiku. Puno toga se sjećam iz tog perioda, a ovdje bih samo naveo neke najkarakterističnije detalje, a to je od broja učenika, zatim izvođenje nastave tehničke kulture i informatike, zatim sudjelovanje na natjecanjima naših učenika, odnosno učenika koje sam ja pripremao, od županijskih državnih natjecanja gdje su postigli jako dobre rezultate. Nikad na državnim natjecanjima nismo bili ispod 5. mjesta što se tiče tehničke kulture. Zatim natjecanja iz informatike i još jednog natjecanja, to je sigurno u prometu, gdje smo imali državnog prvaka, a također predstavljalo nas je u okviru ekipe Republike Hrvatske i na europskom natjecanju učenika pod ovim nazivom Sigurno u prometu, i kao ekipa Republike Hrvatske osvojili su 6. mjesto tada na tom europskom natjecanju. Čega još, odnosno što još pamtim, znači sve ono što se događalo u školi, a bilo je vezano najviše uz moju struku, znači tehničku kulturu i informatiku. Pamtim također, da tako kažem, uvođenje informatike u našu osnovnu školu. Tada nismo imali niti udžbenike, niti propisani nastavni plan i program, i onda smo morali od ministarstva dobiti suglasnost za program koji smo sami sastavili, odnosno ja kao učitelj. I prvo je krenula izborna nastava, odnosno izvannastavna aktivnost informatika, nakon toga nekoliko godina kasnije i izborna nastava informatike. Stariji učenici sjećaju da smo to izvodili još na orlićima, kako smo ih mi zvali, to je bilo negdje 95. 96. godine, da bi nakon 2-3 godine dobili od ministarstva računala za prvu informatičku učionicu koja je bila i u sadašnjem prostoru informatičke učionice koja se nalazi dolje. Pamtim još i to da sam u tom periodu, znači tih godina u kojima sam radio u osnovnoj školi, napredovao i u zvanje savjetnika za tehničku kulturu.
I postao prvo samostalni autor udžbenika po tadašnjem programu, a kasnije po HNOS-u od 2005. i 2006. godine i član autorskog tima udžbenika koji su i dan danas u uporabi. Znači, nakon odlaska iz naše škole, možete nam reći što se nakon toga radi? Nakon odlaska 2005. godine, to je negdje bilo u listopadu, znači 2005. Otišao sam na radno mjesto urednika za tehničku kulturu u jednoj izdavačkoj kući, znači za koju sam i pisao i radio udžbenike i druge edukativne materijale. I znači od 2005. do 2011. Kada je završio natječaj za izbor i imenovanje ravnatelja, radio sam znači, na, da tako kažem, pripremanju i izradi udžbenika kao urednik, ali istovremeno i kao autor, član autorskog tima. Bi nas je četiri autora na svim udžbenicima od 5. do 8. razreda. I ono što mogu reći, znači, osim tih poslova koje sam radio kao autor, moje radno mjesto je bilo urednik za tehničku kulturu, a to podrazumijeva sve aktivnosti, znači, od idejnog razmišljanja o samom udžbeniku, njegovoj koncepciji, ilustracijama, rad sa lektorima i svim drugim osobama koje su uključene u stvaranje jednog udžbenika. To je jedan jako veliki broj ljudi. Kada uzmemo taj udžbenik u ruke i malo prolistamo, nemamo dojam koliko tu ljudi je uložilo truda, rada da bi došlo do realizacije jednog takvog materijala koji je specifičan, a to znači da ga mi ne možemo pisati po svojoj volji, on je u stvari zadatak. Radi se na zadanu temu i propisanim zahtjevima koje mora ispunjavati svaki udžbenik, radna bilježnica koje vi koristite u nastavi. Mora proći jedan put, znači od, da tako kažemo, jednostavno rukopisa, zatim recenzije, lekture, prijeloma i na kraju mora dobiti odobrenje od Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta da bi mogao da uđe, da tako kažem, u primjenu u osnovnoj školi. Sve te poslove radi urednik, i ja sam to obavljao, a osim tih poslova, znači koji su vezani izravno na pripremanje i izradu i odobravanje udžbenika, radio sam i na drugim edukativnim materijalima kao urednik, angažirajući suradnike koji su imali ideja da prezentiraju svoje radove i iskustvo preko udžbenika, zatim priručnika što se tiče elektronike, robotike. A isto tako i ponosan sam na jedan materijal koji smo napravili kao autorski tim, a to je priručnik za učitelje i učenike biciklom u promet kojim se mogu pripremiti za polaganje biciklističkog ispita da bi mogli samostalno sudjelovati u prometu. Osim navedenih materijala, kao urednik radio sam i na pripremanju multimedijalnih, tako kažemo, izdanja, a to su CD-i koji su pratili udžbenike i radne bilježnice, kao i drugi edukativni materijali, nastavno pomagali, sve to bilo u okviru ovih 5-6 godina koliko sam radio u toj izdavačkoj kući. Znači, vidimo da ste daleko dugoročno u tim vodama. Što vas je motiviralo da se vratite na mjesto ravnatelja u našoj školi, te kako gledate na trenutno stanje u školi? Pa ovako, što me motiviralo? Jedna sam od rijetkih učitelja, nastavnika koji je imao to, da tako kažem, sreću. Ja nikad nisam ni pomišljao da ću biti autor udžbenika, raditi kao urednik na stvaranju kompletnih tih materijala. Znači, imao sam tu sreću da sam kao učitelj, odnosno nastavnik, radio nekih 25-26 godina izravno u nastavi, kroz što sam stekao veliko iskustvo u radu sa učenicima, pripremanju za natjecanje i sve ovo što je došlo kasnije udžbenici. Okušao sam se također i na mjestu urednika i onda sam razmišljao zašto ne bi pokušao da isto tako se angažiram i na mjestu ravnatelja škole. To je bio jedan od motiva.
No, nije dovoljan taj motiv, potrebno je da se i školski odbor odluči za izbor za određenog kandidata. Ponavljam, školski odbor mi je dao priliku i nadam se da ću opravdati to povjerenje. Stanje u školi. Kad je u pitanju stanje u školi, 5 godina nije velik period, međutim u tih 5 godina se puno toga promijenilo u školi, od kolega koji su radili više ne rade, novih učitelja, među mnogima i mojih bivših učenika, bez obzira radili u predmetnoj ili razrednoj nastavi. Puno manji broj učenika nego što je bio kad sam ja odlazio iz škole. Zatim, ono što treba posebno naglasiti od ove školske godine je prelazak na nepotpuni jednosmjenski rad, a to znači da nismo u potpunosti prešli u rad u jednoj smjeni. Imamo određenih problema i nadam se da ćemo te probleme uspjeti riješiti tijekom ove ili iduće školske godine. Nije uopće problematično to što imamo 4 odjela koji su, da tako kažemo, u nekakvoj međusmjeni i vjerojatno u idućem periodu ćemo moći u potpunosti preći na jednosmjenski rad, ali pod uvjetom da nam ti prostorni i materijalni uvjeti budu onakvi kakvi zadovoljavaju jednu suvremenu nastavu, a to je kabinetska nastava, gdje bi svaki predmet imao svoju učionicu i gdje bi onda moglo da dođe do punog izražaja, znači aktivnosti na provođenju odgojno-obrazovnog procesa tog određenog nastavnog predmeta. Kad je u pitanju stanje u školi, što se tiče, rekao sam, broja učenika, puno manji broj učenika, možemo očekivati i u periodu koji dolazi smanjenje broja učenika. Također, ono što je dobro, a dobili smo prošle godine, to je školska športska dvorana s kojom smo riješili nastavu tjelesne i zdravstvene kulture, tako da imamo dovoljno prostora za izvan nastavne aktivnosti u ovom predmetu, gdje mogu doći do punog izražaja, znači sve aktivnosti kojima bi se učenici bavili kad je u pitanju tjelesna i zdravstvena kultura. Ono što također moramo povesti računa, a to je da poboljšamo uvjete rada, rekao sam, materijalni i prostorni uvjeti, objekta, zgrade koja je stara, još puštena je u rad 1963. godine i slijedila bi, jedna dobra dorada ili adaptacija objekta i onda bi ti uvjeti sigurno bili bolji. Od zamjene stolarije, problema sa krovištem, opremljenosti učionica, koja za sada nije loša, ali moramo nastaviti taj trend. Koji su vaši glavni ciljevi u mandatu koji ste dobili? Na što kanite staviti naglasak? Pa ovako, ono što je glavna zadaća, znači odgojno-obrazovni proces u osnovnoj školi, provoditi na jedan suvremeni način, uvažavanje, pojedinosti svakog učenika i njegovih sposobnosti, sklonosti, razvijanje, znači svih kompetencija koje omogućuju njegov daljnji razvoj, jedno suradničko rukovođenje i takav odnos i sa učiteljima i učenicima i roditeljima, poboljšanje prostornih i materijalnih uvjeta, veća otvorenost i bolja suradnja sa roditeljima, zatim lokalnom zajednicom i veća angažiranost škole u kulturnoj javnoj djelatnosti ove lokalne zajednice. Želite li nešto reći za kraj? Pa na kraju samo bih rekao da ono što je bitno da naglasim, da jednim profesionalnim i tolerantnim odnosom svih zaposlenika, znači se angažiramo na,
kroz suradničke odnose angažiramo na ostvarenju svih odgojno-obrazovnih ciljeva, pripremajući naše učenike za daljnje školovanje, znači da steknu što više znanja, vještina i iskustava u ovom, da tako kažem, periodu obrazovanja koji ih priprema za daljnje obrazovanje za srednju školu. I nadam se da ćemo to i slijediti i da će biti, da tako kažem, zadovoljstvo i na strani učitelja, zatim učenika i njihovih roditelja. I na kraju želio bih vam se zahvaliti za vaše sudjelovanje u našem intervju i poželjeti puno sreće u daljem radu. Hvala i vama, ja vam želim također nastavak ovog projekta i da nastavite intervjue i sa drugim djelatnicima škole i ne samo djelatnicima, nego i učenicima koji budu zavrijedili svojim uspjesima. Zato se nahvalim.